iz Las Vegasa. Može li prvak Andre Ward nanijeti i drugi poraz u karijeri? Do you want a rematch? Of course. Bivšem prvaku Sergeju Kovaljovu. Ili će ova nedjelja biti noć njegovog prvog poraza? Andre Ward protiv Sergeja Kovaljova. Sa subote na nedjelju uživo u 4.30 ujutro na Gol HR-u i u nedjelju u 23.15 na Novoj TV.